Isusovci diljem svijeta proslavili su 12. ožujka 400. obljetnicu kanonizacije osnivača njihove družbe, svetog Ignacija Lojolskog. Tim povodom svoj visoki jubilej obilježili su i Isusovci u Opatiji u nedjelju 13. ožujka u crkvi Navještenja Blažene Djevice Marije, svečanim liturgijskim slavljem koje je predslavio superior Isusovačkog samostana u Opatiji, pater Mirko Nikolić. Od sebične i taštne borbe za svjetsku slavu do velikodušnog predanja u radu za Božju slavu, riječi su s kojima je u propovjedi opisao svetog Ignacija, te dodao kako njegov život možemo uokviriti u dvije misli. Najprije onom kojom počima svoju autobiografiju i u kojoj sažima svoj život do obraćenja, kad piše: do svoje 26. godine bio je sav u ispraznostima svijeta. Vježbe s oružjem bile su mu glavna zabava u velikoj i taštoj želji da stekne slavu. I zatim ona koja se kao glas naroda grada Rima poput vjetra proširila Rimom nakon njegova preminuća, kada se govorilo: umro je svetac. Između ovih dviju rečenica odvijao se jedan bogat i nevjerojatan život Iniga, plemića i viteza iz Lojole, koji je htio pod svaku cijenu steći taštu svjetsku slavu, i Ignacija, osnivača družbe Isusove, pisca knjige duhovnih vježbi, koji je sav svoj život uložio radeći na slavu Božju i tako postigao svetost. Vjernicima se ovdje nude duhovni sadržaj poput duhovnih vježbi i bračnih susreta na koje se oni vrlo rado odazivaju i za koje svjedoče da donose plodove. Puno puta sam trebala savjet, ovdje sam našla utočište i veliku duhovnu pomoć u nekim svojim odlukama, u načinu života i molitve, u vrsti pobožnosti, duhovnosti. Eto, ovdje nam je kao neki drugi dom. Neka nam sveti Ignacije svojim zagovorom pomogne da živimo i djelujemo po njegovom geslu, te da i mi uzmognemo vidjeti sve novo u Kristu.